Jer vinski turizam je sad naj, najbrže rastući vid turizma i turizam koji je najskuplji. Najskuplji. To bi trebala kao biti nekakva šema, to je nekakva tajna svake vinarije, nemam pojma, odnosno šampanjerije. Aha. Međutim, ja tu nemam kaj skrivat. Ovdje mu uzmeš mu dušu, mu izvadiš vano dušu mi izvadiš. Znači. Da, znači, ti zamisli da neki stoji na koštici i koštici šest mjeseci. Znači to se raspadne, to je sve. Znači ulja iz te koštice sve. Znači imaš, ti imaš svoj amber traminac, uglavnom imaš mm. tu liniju amber, amber, vina. Šta to konkretno znači na koji način se oni uh, proizvode za razliku od klasičnih bijelih vina? Mm. Pa, Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Tipsi podcasta. Konačno imamo vinara u novoj epizodi Tipsi podcasta. Danas je sa nama diplomirani agronom i vlasnik vinarije Jagunić, Dominik Jagunić. Bok. Domo, dobrodošli. Bok, bok. Kak si ti nama, dobro? Pa dobro, evo. Došlo proljeće, došli poslovi, A... vinograd, podrum, sve, gosti, čudo. Čudo, Recimo, donio si nam ovoga, ovo svoje predivno vino, Jagunić Killer Queen, daj dok ja otvorim i potočim, da nam dajem reći nešto malo o tom vinču. Dobro, ajde. Znači Killer Queen je u stvari miks naših auto... To, misli, naših starih Tomica, mogi, Sorata, iz Vinograda Starog, prek 70 neke godine. Uh -huh. Nastale je neki pokus, ajmo reći, uh, da vidimo, spojimo dve tehnologije ovih naranđastih i žutih vina, uh -huh. uh, držane u bačvi neke više od dve godine, s tim da je bila maceracija šest mjeseci. Prelimo. Da ono, Ja sam veliki fan inače, ne samo naranđastih vina koje proizvodim, nego i, i vin žana ili vin žuna, kako kak uh -huh. se pravilno izgovara, znači žutih vina i onda nekako spojite te dve tehnologije je bila ideja i mislim da je uspjelo. Doduše ovo nije sad neko komercijalno vino, 500 boca cca napravljeno, ostalih još 200 evo, onda to samo, samo po snimanjima nosim. <laughs> da. Znači često se snimaš? Da, da. Ne, ne. Wow, predivno. Da, gledaj, kužiš, ono neke između. Ove žute žute ti... i narančaste. Šta da. znači zapravo, uh, kad je vino žuto naranđasto? A gledaj sad... Bijelo da... vino naravno. Okej, okay, naranđasta vina, mislim to je sad dosta popularna. Dost popularna kategorija. Vina od dužih maceracija, uh -huh. bez intervencija u podrumu, bez nekih dodataka enoloških, uh, bez konzervansa, odnosno bez sulfita pa onda se i ta boja mijenja u vinu. Da, da ovaj Mislim, divlata. bitna je ta duga maceracija koja mijenja boje. Ovo mijenja boju, Ovo starima. Da, ajde, Svaka čas žive. Ovoga, dok ti uh, kušaš uh, ono što me zanima, a nisam te zapravo nikad pitao, uh, kad je zapravo sve krenulo, znači ti si, to je obiteljska tranzicija vinarija, kad ste se krenuli baviti vinom i daljem neki ono background da, vinarija? Moj ti... Pa nije to specifična priča, gore na plošivici praktički su takvi tereni, ljudi nisu, nisu se bavili kad se tiče poljoprivrede s ničim, osim grođem i vinom. Imali su oni, ne znam, domaće životinje, vrtove i tak, ali za sebe, ali nisu toga živjeli, nisu uh -huh. to prodavali, nije to nosilo novac. Ovaj, pa tak, evo, ovaj, da druge vinare gore pitaš, vjerojatno bi odgovor bili isti. Uh -huh. Ajmo, reći od uvijek, ne. ne, ide od revitalizacije vinograda posle Filoksera, od nekakvih 20. godina su se ponovo vinogradi počeli saditi. Uh -huh. I evo, tako mi uzimamo tu neku referentnu godinu ili točku ili kaj mi znamo, to je sredina 20. godina. A ako to prevedemo u generaciju, onda smo, ja i brat, četvrta generacija vinara. Ne? Četvrta generacija. Da, ali ti moraš znati da, ok, sad razina vina ili ne znam, a, te, kak da velim, ili kvaliteta ili, to je sve trendovski, pa naravno da nije u jugi ili u bišu državi nije bilo isto, isti proizvodnja koji danas, ne, tak, da. tako da. Bile su zadruge, bilo je ovo, ne, sad smo mi to privatne vinarije, pa i neka malo drugčije vina se rade. Jasno, a kad pričamo o, znači, vi ste nastavili obiteljsku tradiciju, znači kad ste preuzeli vinariju zapravo ono? A gledaj, ja sam ti upisal faks 2006. znači 2011. 13. Uh, 13. sam diplomirao 2011. dal zadnji ispit, znači kako se to duži? ono, daš zadnji ispit pa onda doma, mislim kaj mogu se diplomovati kačiti na zid pa se to odužilo i tako, ono, da, mislim fora je foraj, kaj... Mi smo na godini bili štampar Korak i ja, ne? Aha. I ovaj, bili, mislim, još smo uvijek top friendovi i tak, s tim da je Korak isto iz pa smo mi ovo. Oh. Ovaj, pra, maltene smo 2011. smo dali zadnji ispit svi, sva trojica i <laughs> u zadnjem tjednu smo, opće da ne izgubimo prava, diplomirali 2013. Tako da, ono, zajedno. A 2013. 14 2014. odmah su nekakva moja, ajmo reći moje prve berbe bile, di je tata ono prepustio uh, kako da velim, bez ikakvog otpora te nekakve nove ideje, ne, neke kebi s čim se ja bavil, to su pjenušci. Uh -huh. Tako da smo 2014. Ovaj, 2014. neki prvi 400 boca proizveli 3 starsa. I onda tam negdje 17. ili 18. sad ne znam, već kada tata otišao u penziju i naravno onda je automatski nekakvi vinarija ako najstarijem sinu da, da. <laughs> <laughs> Dobro, doduše duše moji dečki burazi su mlađi, naravno što su školovali i tak, evo. Sad je Martin sa mnom isto u vinariji. Znači, da. znači da, to je, to je super. Na, nastavili. I reci mi, znači, ti vinogradi, to da. Je, dakle, i, da li su sva grožđa, ono, vaša, da li su sve berbe vaše ne, ili znači, mora malo je, kad, smo, kad smo, kretali, onda smo im, znači, već, gotovo sve je bilo iz naših vinograda. Uh -huh. Ali, naravno, kak raste proizvodnja, kak raste uh, i potrebe za naši vinima i tako to sve skupa. Znači, ono, vinograd, kad ti posadiš vinograd, ti možeš očekivati neki rot 4-5 godina. Ali možda tvoj trend povećanja proizvodnje Nemre ono je puno progresivniji nego da ti možeš dočekati te vinograde. Mi sadimo stalno neke vinograde, evo i sad smo posadili u subotu, prije par dana smo posadili novi vinograd Crnog Pinoa. Uh -huh. Ali on tek dolazi u 4-5 godina. Tako da mi moramo outsourcat, u stvari moramo kupovati grožđe od naših operanata, ali ja u životu evo to isto ti mogu ono, kak da velim, reći i, i nekakvu Fun fact da u životu nisam kupio grožđe, niti moji niko van sela Plešivica. Ne pod regije, ne vinogorja nego sela Plešivica. Uh -huh. um, dobra je stvar, velim evo sad tu brat sa koji je doktoriral na virusima vinove loze, odnosno to je usko povezano sa zaštitom bilja. Tako da mi to malo i kontroliramo, to se skupa ne mre se, to sve baš radit kak bi, kak bi ti ljudi htjeli. Naravno da se to grođe onda i plati malo drugčije. Uh -huh. uh, I kaj je dobro, kaj je dobro, zato kaj onda se ti vinogradi ne krče nego ljudi vide da ima smisla proizvesti kilu grožđa. Mm -hmm. I da ne mora baš svako proizvoditi vino, mislim to znači sam da to vani nigdje ne Da, da, da nije to Bosna. vani svugdje da funkcionira, da postoji vino, vinari i vinogradari. Da, da. E, tak da, evo, pa mislim najpoznatiji brend konjaka ja, nema nijedan svoj, nema svoj vinogradar. Dakle, pa da, mislim tak je pogotovo da. evo s alcavatama se za te pjenušce i plešivice kao ono. Uh, znači sam šampanja kako funkcionira, isto tako, velike šampanske kuće ima možda neki svoj pohazni vinograd, sve drugo su inkooperanti. Mislim, ne. nije to cilj. Uh, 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 u stvari, uh, mislim da bude to nekako nužno, nužna situacija, jer uh, dosta teško do, se dolazi već do zemlje, zemlja je skupa, uh -huh. ljudi možda i žele prodati, ali zemlju koja je rasparcializirana i to je jako teško skupiti. Ljudi ne žele raditi za tebe, nego žele raditi na svojoj zemlji. Ako im garantiraš otkup prođe i to. Da. Mislim, to je nekakva budućnost da, da, to tako funkcionira. Ali do duše, ovakvi obiteljski poslovi ni uh, ne moraju funkcionira da ti moraš biti i u podrumu, i u sali sa gostima držati degustacije, i u vinogradu. Mislim, to je prezahtjevno. Preza naravno, naravno da je najljepše imati uh, svoj vinograd i reći da je 100% nečega iz tvojeg... Gro... 100% vina proizvedeno iz tvojeg rođa. Ali, Budemo Mislim vidi. da je to sasvim u redu, jer uh, Kako ti kažeš da kontrolirate da. Znači svoje kooperante, ti moraš kontrolirati, moraš znati kada je berba, šta se sadi, šta se bere uh, U kojim uvjetima se radi ta berba i tako dalje. A da ne velimo zaštita znaš. Eto recimo to. Da. Jel sad to ljudima Možda ljudi koji tradicionalno rade vinograde njima je opće ne nezamislivo da ti ideš za pinušac, možeš da brati nekakvi desetak ili dva, desetak dana ili dva tjedna ranije i on obavi nekakvu zaštitu sa nekim fungicidima, uh -huh. I on računa tipa da bude berba 15 ili 29, a tebi tebe grožđe petog devetog krenca nije izašlo, imaš problema u podrumu, ne? Mislim, to je sve povezano. Tako da ljudi treba educirati, mislim, educirati im i govoriti kad tebi treba, u stvari, od toga grožđa. Da. Da. A reci mi, jesi više naučio na fakultetu ili od svog stara? Znaš kaj, sve ti je to nekako povezano. Fakultete nauči razmišljati, fakultet ti da vokabular i možda ti proširi vidike, ne? A ove cake, to ti ne mre ni profesor reći dok ti to ne vidiš, mislim nije to specifično velim, opet samo za, za naš posao, to je valjda u svim granama, Sigurno, da. ali on ti veli nekakve cake, pardon, dati ne, proširiti vidike, stvorit, dati vokabular, dati ne znam ono, da vidiš kako razmišljaš da, da se možeš konsultirati, znači to bondanje sa ljudima, veze i to, ne? Mm ne veze u smislu ove sad, o, političke, i to nego čisto da znaš kog nazvati u kojem trenutku i ono, s, ja. s kim razgovarat, ali velim, tata i deda pokojni, evo, to, sigurno da su dva najveća učitelja i ono, ne, ali ti to vidiš na primjeru, super je to kad ti imaš, studiraš ono s čim se tvoj doma bave, znači ti si pet dana u Zagrebu, to se slušaš tam, i onda vikendom dođeš doma, uđeš u podrum i to vidiš. Znači da. ne treba ti knjiga, ne treba ti niš, ono, jel to Ve ako si malo bilo koncentriran na faksu, možeš povezati i to ti ostane onda za cijeli život. Da, predivno. Da. A dobro, sad kad smo, ajmo reći da smo neku povijest absolvirali. Dobro. Uh, na koji način, ono, naj, najjednostavnije, ako nam možeš objasniti, kako se zapravo proizvodi pinušac, ono, od nule do boci? Da, ono kje mi delamo je klasična šampenska, odnosno, travica, metoda, to su sinonimi. Ja vjerujem da ti to znaš, ali sad, evo, čisto za ljude koji budu to gledali. Tako ono što mi radimo je šampanjska, odnosno klasična metoda. To znači? To znači da je metoda, da je sekundarna fermentacija, odnosno da bi dobili bubblesa, -e on mehuriće, da uh, vino drugi put fermentira u boci. Primarno ono ke, kad velimo, primarna fermentacija to je iz mošta, odnosno iz grožđa, ajmo reći u bazno vino, to je primarna fermentacija, uh -huh. odnosno. E, a sekundarna je onda iz tog baznog vina upjen ušac. To se zove šampanjizacija, mislim, ne biš vjerovat. Na koji način Uh, na koji način se događa sekundarna fermentacija u boci. Znači mi za bazna vina, ja bih to reći samo, ovo, ovo je užasno bitno, ovo kad pričamo o to je recept. Znači to je baš recept. Uh -huh. I tu nema, ono, to se tako radi svugdje u svijetu. Uh, kvaliteta pjenušca se odlikuje u proizvodnji baznog vina. Znači ti moraš proizvati dobro bazno vino, da bi bil pinušac dobar, jel? Znači ti si sa prvom fermentacijom proizveo bazno, bazno vino, vino. da. Okay. Bazno vino, to mi zovemo bazno vino za budući pinušac e a, nakon toga u to bazno vino dodajemo šećer i kvasac evo jučer smo punili roze tako da mi je sve još friško <laughs> Ovo, a dodaje se šećer i kvasac znači regularni konzumni šećer koji jedemo mm -hmm. ne, ali točno se zna koliko zato i velim to je, to je baš recept a, mi pripremamo doma kvasce znači ja kupujem kvasce klasične ove selekcionirane međutim pet puta ih manje stavljam nego kad bi trebalo a, nego ih kroz 3-4 dana razmnažam i dodajem im, sak, stval, svaki dan im dodam malo baznog vina da stvorim neku petu šestu 10. generaciju da ispadaju kao da su kvasci došli iz vinograda Ako Aha, me, me kužiš kuzi, e, Znači stvori se već generacija nekakva deseta ili ne pojma I onda su oni jako kompatibilni sa tim baznim vinom e, Dodaje se taj šećer i kvasac i napuni se u bocu Evo je tu da, da je... <laughs> Napuni se u bocu, ide gore krunski čep. Jedan koji drži velike pritiske to se slaže i ono prvi razred osnovne škole. Uh, kvasac počne jest pod navodnicima šečer. I rezultat toga je CO2. Znači, svaka fermentacija ima neki plin koji slobađa. Mi imamo ovdje CO2, zato imamo babl se. Znači, Babl se dogodi u boci. U boci, u boci, da, u boci. Uh, znači, uh, automatski s tim se povećava tlak, naravno koji je u toj varijanti 6-7 bara. Kad je gotov pjenušac, to je, ne znam, ako znaš da je u gumi, auto gumi, 2,5 bara, znači ovdje 3 puta, 2, 2,5 do 3 puta veći pricak, to je stvarno, ono, bomba. Da, da, da. To je, znači CO2 nam je jedan, uh, jedan produkt, drugi produkt je alkohol, jel alkoholna fermentacija i, i ono koje je jako bitno za našu metodu je kvasa, odnosno mrtvi, mrtve stanice kvasa, koji kada odrade fermentaciju, oni sedimentiraju na dno boce, i ono kad tebi neko veli pjenušac je odležavao na kvastima dve, tri godine, to je upravo to. Znači oni se dementiraju na dno boce i oni se lagano tope u vino, uh -huh. u pjenušac, i dobiš tu šampanjsku aromu. Prelima. E, onda treba sad taj taluk izbaciti van i ga. I onda naravno sad postoje, mi imamo sad te žiro palete koje automatski to okreću, je li to puno posla, ali svi, već da većina ljudi vidjela onaj A stalak, onak gdje se boce pikaju na opačke, da pod gravitacijom taj talog sjedne u grlić boce i onda imaš čisti pjenušica. Znači svaka boca, mi to radimo, rekli bi francuzi, a la volle, odnosno uh, iz voleja, ručno. Svaka boca se otvara, pod pritiskom talog izleti van, imaš čisti pjenušicu. Znači, znači, znači izleti... ovo, ja sam sad ovo rekao, Znači nisam mogao, nisam mogao u kraćim crtama. Da. Čekaj samo malo, znači talog izleti kada otvoriš tak, bum. Tako, to se zove degoržiranje. To je degražiranje. Znači ti imaš poseban jedan ključ, pod posebnim kutem, to već mi imamo u ruci, to uopće ne razmišljaš o tome, naravno, ne. Znači otvoriš, talok izleti van i sad koliko si uh, uh, vješti, koliko imaš to u ruci, već to koji gubiš vina. Da, I to ovisi od tlaku zraka van i bla, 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 ali mi smo sad nekakvi 2 do 3 posto, ovaj, je samo gubitak. Znači niš. Čeka samo malo. Znači, čisto da ljudi, ne, ne, da, ljudi okay. da ljudi shvate. Vi, nakon fermentacije, tak. znači ti kao proizvođač, ti onda otvaraš vino. Tako Da bi izašao Da bi izašao da dobimo čisti pjenušac. Ok, i onda opet... I onda, okay. Onda opet zatvaraš vino. E, onda u toj fazi ide uh, onaj gljivačep, odnosno a, pluteni okay. čep, da, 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 okay. I košarica i ovo. A, a u toj fazi, među fazi, među uh, krunskog čepa i plutenog čepa, se regulira slatkoće pjenušca. Mm -hmm. Odnosno kategorija slatkoće. Da li je to brut natura, ekstra brut, brut, ekstra sek, i tako. Jel nam možeš pojasniti kategorizaciju, koje je ono nula, to je ekstra brut? To, to je brut tur. Brut tur? Ili zero dozaž. Znači nema okay. dozaža. Znači nema, nema šećera? Nema dodanog šećera. Dobro, onda ide šta ide da je? Onda je ekstra brut. Ekstra brut. Ovo ti je, prvo ti je od 0 do 3 grama po litri, onda ti je ekstra bruto od 3 do šest Brut je najvi, najšira kategorija od 6 do 12 grama po litri i zato za je, ne znam, 95% svjetskih pjenušaca, svih kumulativno, je u brut varijanti. Uhum, uhum. I onda imaš ekstra sek, demi seks, du, du je najslađi, evo, ja u životu, ne, ne nisam nikad probao taj du pjenušic. Da. A to vjerojatno ništa niš ne valja, to je nekakvi 150-200 grama, to je čisti cukor. To, to... <laughs> to ti se zalepi, zalepi ti se usnice nešto. Ti... Ovo si fenomenalno objasnio, ovo će biti top. No. baš ono, ja sad znam neke stvari koje nisam znao, e, e. znao sam većinu, ali mi je drago da sam sad znao. Da, Ovo kaj je, ovaj, ovaj liker koji se stavljali do zaš, znači to bi trebala kao biti nekakva šema, to je nekakva tajna svake vinarije, nemam pojma, odnosno šampanjerije. Aha. Međutim, ja tu nemam kaj skrivat. Ja uvijek velim da je kvaliteta je u baznom vinu, ovo je sve drugo recept. E sad, ok, ovdje malo, malo moraš imati smisla s obzirom na kiseline u pjenušcu, s obzirom na aromatiku, na bla, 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 trebaš znati odrediti taj dozaš, ne? Da, da li je on, ne znam, 4, 6, 8 grama i tako. To je već malo talent i možda malo iskustvo više i tak. Ali ja tu nemam kestliva. to je obični ugušćeni grožđani most, bazno vino i dva, dve, tri kapi sumpora i to je to. Neki sad stavljaju tu, ne znam, izborne berbe, ledene berbe, konjake, viskije, nemam pojma, da, da napune taj pjenušac. Ali to je po meni, ne znam, već opet intervencija prevelika u vino. Ali, da ti pokušavaš imaš što manje intervencije. Ne, da. pa ja uvijek velim da intervencija u vino je... Nema smisla, jer ti moraš stvarno nekakva moja ideja, velim, zato i s tim naravno, se vinima isto jako poketiram, je li nekakva ideja preseliti baš taj teroar, taj tu, to, to otkud ti jesi, otkud je taj vinograd preseliti samo u bocu i malo pomoći prirodi, pardon, malo pomoć prirodi da, da to ide malo samo brže, ne? Jel, mi prekratko živimo, čovjek prekratko živi, prirodi je 80 godina niš. Da. da sad smo malo otišli ovaj filozofski. Ne Ali ti moraš samo malo gurnut tu prirodu, da ti to doživiš u svom nekakvom vijeku, jadnom, jadno kod 70 godina, ne? 80, ne znam, 100, nemam pojma, da, da, evo sad da. nam je Manulić umrl i može i 100, 105 koliko. Ali, hoću reći, Jebi, da. Da. Da, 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 ali velim ovaj... Uh, eto, tak, samo znat naučit malo uh, kak, kak toj, toj prirodi pomoći da, da baš to ne traje, ono, 100 godina, ne? Nego da to mi napravimo u par godina. E, a sad mi reci, znači, nakon što ste vi izbacili talog, Dobro. ponovno zapečatili bocu, okay. da li ta, ta boca, taj pinušec mora još neko vrijeme ležiti? Znaš je bilo bi dobro. Bilo bi dobro, jer to je sad, pazi, ti si izvadil, ajmo pretpostaviti da je taj talog bilo u boci dve godine, jel? Zatvoren. I ti sad to izvadiš vinu van, ovo sad malo zvuči ono matopejski, jel nemam pojma, bajkovito. Ili personalizirano, kao personifikacija, ali uh, ti si sad vinu izvadio to na čem je on ležao dve godine i to je sad veliki šok za njega. Uh -huh. I ti u, u, staviš unutra taj liker, mi to zovemo liker, makar je to mješavina tog cukora, uh, vina i sumpora. I to vino onda, taj penušac uh, zna biti onda dosta razbijen, rastrasiti, type, ono, razdvoji se, ajmo reći kak mi to zovemo bilo bi dobro da to odstoji jedno dva tri mjeseca ako je moguće na miru negdje da se to sve skupa poveže opet i zaokruženo Jel je to dosta velika intervencija e, ajmo reći tko postane neke operacije moraš ići u šok sobu i na intenzivno i neke baš je tak ne? Tako i ovo mora se to malo smiriti, za rast sve skupa i onda da taj pinušac ide na tržište Sjajno. Sjajno. Eto, to je sad nekako ono to pričamo o idealnim uvjetima naravno Naravno, da. da ali velim mi se trudimo evo mi se trudimo i tu tu nama zima i služi. Znači mi prek zime uh, degoržiramo bez prestanka, samo da čim više napunimo, jer kad krene ovo sad treći, četiri peti mjesec, da imamo zalih i upravo to da se dogodi da ti penušci probaju odležati dva, tri mjeseca prije neke prije neke idu jače van. Da, ja. jasno, jasno. A reci mi, uh, da li je po tebi Plešivica najbolja hrvatska regija za penušci? Ne, bez, bez konkurencije. Bez konkurencije. Bez, I to uopće ne pričam, ovaj, ko neki lokal patriota, nego čisto iz, uh, kako da velim, iz ove moje školovane strane, ne? kad ja vidim te parametre i to, i onda, ne, možda ne samo, ok, ta cjevrozapadna Hrvatska, sad bi bilo možda glupo reći da smo mi sad neke tu, ali stvarno imamo najbolje uvjete. Stvarno imamo najbolje uvjeti, ne moramo se nič posebno pazi, ja isto razgovaram tu s dečkim ovim drugim vinarima, i baš je tako, kad se malo samo trudiš, dobiš dobar pinušic. Ako se malo više potrudiš, već to ide prema ono, ne? tako da... A koje su te neke glavne karakteristike? Plešivice, zbog čega su... Znaš ti je bitno? Bitno ti je, mi imamo dobar sortiment, znači mi smo ono, nama tepaju da smo i šampanja i burgundija u jednom, ne? Mm. znači tu su, tu su baš te sorte koje su top za to. Način kako su ljudi radili vinograde, od uvijek je bil pogodan za, uh, za bazna vina. A kaj se tiče... Da. A kaj se tiče klime, Uh, Užasno ti je bitno da ti parametre u dobiš na način Ono uh, Da ti je grožđe zrelo Ali da nema previše šećera i da su te kiseline, al da je zrelo znači Nema smisla ako ti gori, imaš u klimatosi koji gori I onda veliš ajmo mi sad brat petog osma. To nema smisla jer grožđe ima šećera ima kiseline Ali je nezrela koštica fenolno je nezrelo i ti dobiš onda ono Astrigentna vina i tako uh -huh. Znači bitno je da se poklopi da je grožđe zrelo a da su parametri za to... Što znači astragentna vina? Gorka, astragencija, gorka. Znači uvijek imaš tu one ono kad, kad, kad kušeš vino onda ti po grlu onak malo ostane ta jedna gorčina i to je zbog zelenih tanina, odnosno zelene koštice koja nije uspjela dozoriti. No shit. E, yeah. i onda sad, mislim neću sad govoriti, ali veli mi postoje neke regije koje je, isto bi neke sad oni proizvodili, ali ne mreju, mislim nema smisla. Grođe se ne bere u petog osmog, mislim, grođe zna se kad se grođe bere. A upravo to je ta stvar o kojoj pričamo, dakle, teroar, klima, neki uvjeti, nešto da. što ti preneseš iz vinograda u Botak I to je neka ona Dobar, stvar ja bi, koju plešivica ima. Ja bih volio reći, znaš, ona sad da ne ispadne, da je plešivica jednako pjenušci. Postoje na plešivici top vina, znači klasična vina koja su ono... Najbolje u Hrvatskoj. Pinot crni, recimo. Pinot crni, što... da. Mislim, sovinjoni, da. Chardonnay, ne, mislim. Ale da. Rizlindzi. Ali je stvar u tome da a, mi moramo koristiti komparativnu prednost. Znači, i druge regije mogu ovo, ne, možda ne tak, opet, ali, god uh -huh. zvuči opet pretenciozno. Ali moramo koristiti tu komparativnu prednost da ti, a, možda jedini u Hrvatskoj možeš raditi to na toj razini. Jel to tako? Onda, da. naravno da se treba i fokusirati na to di si najbolji, ne? Tako je, da. A kak bi se onda po tebi, recimo, kad već plešivicu uspoređuju sa šampanjom, šta misliš kak bi se tako, znači, vas 10-20, koji ste top u kategoriji pinušica, kak bi se našli na svjetskoj razini da vas uspoređuje, recimo, sa šampanjcima A, znaš kaj ti je ovak, stvar je to neko dela 250 godina, mi to delamo 10. I mi smo užasno puno napredovali ovaj, s te strane. A... To je jedna stvar. Druga stvar je, velim opet, kad se mi malo potrudimo, postoje na plošivici pjenušci. Imaš ti, ja ti sad nabrojem 5-6 pjenušica koji se mogu pošibati sa sa šampanjcima od 60 eura, a naša cijena je 25-30. Bez problema, ne da se mogu pošibat, nego ti na blind testingu ne bi znao kaj je kaj. Ne. Samo, e sad je drugo pitanje, pitanje je tržišta. I marketinga. I marketinga. Sad je pitanje je da li je tržišta naše spremno da kupi za 50-60 eura bocu s pinušca? pjenušca. Ne? a možda za šampanjac bi dali 50. Pa nije, dakle. zato što to vidimo najbolje po našim klubovima, da. Uh, di ljudi, tu sad već odlazimo do marketinga, Aha. Di se ti jednostavno moraš slika sa nekim Oeom ili Dom Perignonom, tak. to je jednostavno prestiž, tak. a ne da se slikaš sa, ne znam, Jagunićem, Korakom, Tomcem, Ivančićem, kaj god. Da. Znači njima da. to nije, nije fora. Je, yeah, je, yeah, yeah. Oni su jako puno ložili u kible, u kacige kojima iznosi penušce i ne znam šta. Ali meni to samo daje, ajmo reći, nekakav, znaš kad neko ulaže i ogromne novce u marketing, mm. a proizvod unutar te mm -hmm. boce ili pakiranja je sekundaran. Mm -hmm. Znači nije ta kvaliteta uopće naglašena. A recimo kod vas se naglašuje isključivo kvaliteta i taj neki mm -hmm. teroar, klima i sve i to je ono za, mislim ja obožavam pleševi, Pleševičku robu, a vina <laughs> Tako dakle, da, ne znam šta bi ti rekao, ali mislim, to je istina, to si dobro povezuje. i nema kaj, marketing, i ogromne, ogromne pare su u igri, i to je to jednostavno, Da. Mislim, to je marketing na globalnoj razini, pa onda je to, znači. onda je to njima i puno lakše. Ja uvijek velim, ako hoćeš upropastiti brand, onda, dugoročno upropastiti, onda napraviš brutalno marketing za loš proizvod. Znači, to negdje mora puknuti negdje, da, da, da. Na, na ovoj lokalnoj razini, ne? A kad je po tebi Pleševica uh, zapravo ono otišla viralno, kak bi se reklo, mm -hmm. kad, kad je to sve buklo? Pa nekakvih zadnjih 15 godina, ajmo reći, tu ne ide CCA. Koja, Znaš da... U... Kaj? Reci, reci, Mislim da se to dogodilo u varijanti kad smo svi zajedno nekak stijeli neformalno za stol i rekli gleda, ovo više nema smisla, ne na način da, jer, a budimo realni. Mislim, ovo moramo pričati. Uh -huh. a, mi smo živjeli gore jako dugo od rimfuznih i litarnih vina. A naši bregi, svako koji je bilo jedanput na plešivici vidi da je tu skupa proizvodnja. To su um, jako veliki nagibi terena, strmo. Da. Skupa nam je radna snaga jer smo blizu Zagreba. I ne možemo se ni cijenom, ni nikak, ali nema ni smisla jer ja smo i male količine proizvodimo i ne možemo se šorati na tržištu sa nekima koji proizvode milijune litara. Idi kvaliteta nije bit, toliko bitna nego cijena. Ne? Pričamo o nekakvim kafanskim vinima, litre, infuze, fešte, hvadbe i to. Dogodilo to se to možda prije 10-15 godina velim ili 20 ajmo reći, ne znam. E, kad su ta, ta domaćinstva, odnosno te obiteljske vinarije preuzimali mladi ljudi koji su školovani i koji su rekli neću, neću proizvoditi vina Uh, pa ja sam prvi to rekao, kako to sad možda zvuči snobovski, ali ne bi da tako zvuči. Ne, nisam išao na faks jedan godina da ostavim kičmu na gajbama koje nosim po bertijama, idi mi frajer za šankom, krezu govori nakon 7. litre, gledaj gunić kako ti je ovo vino. Ne? Da. Znači ne želim, ne da se ne želim s takvim ljudima, nego ne želim da svako... Uh, tražim dobru riječ, ali da, da svako misli da ima pravo komentirati to. Uh -huh. ne? ako, ako kužiš, da, zanim, hoću reći, ne? Da, I, I, jednostavno mi je to bila nit volja, ja sam ja, i jesam vrijeme i srednje škole i, i faksa, sam ostalo kičmu na tim gajbama i na tome, i obećao sam si, ono, danas, sutra kad završiš faks, gle, to, to, nije svijet, to nije, to nije tvoja publika. Da, da Mislim, onda ne moram ići na faks, jer ga onda pitam babu, susredu tamo od 70 godina, čuj kak dela vino, tako ću ja, samo bom napravo 15 puta više nek ti, Jel tak, ne moram na faksić za to, ne moram zgubit 7 godina jebi ga da bi, na, da bi na pravu dobro vino za gemiš, ne? Da, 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 Ok. I sam si, evno, sam sebi sam obećao, gledaj, stari, ono, to nije tvoja publika ljudi kojim se ti obraćaš, ne želim da svako, ono, polupismen ili čovjek koji nije u vinu ima pravo komentirati tvoje, a on realno za 3 eura i 4 ima pravo komentirati to vino. Jel, Jel tako? Da, to je isto. Nažalost, mislim, ne nažalost, ali opet ne, neću da me krivo shvatite, Ovaj, oh, ali evo, to tako nekako. Pa to si sam, ako, ako ti se to dogodi, to si samo na krivi. Pa absolutno. Znači ne možeš ne očekivati neki veći komentar ako, ako samo to radiš. Kužiš, ali ne mreš ni svaštarit. Onda, onda više ni ne, nema vina od 4 eura i vina od 60 koliko košta ove kilo. Da, Ne? Onda nema to, ne, ne mreš jednostavno, ja si divim vinarima koji imaju 30 etiketa. Skužiš, ti, je ti jednostavno se ne svakome posvetiti, ne to, to su druga tržišta, to je, mislim ti je znaš i bolje neki ja. Da, da, se ne obraćamo istoj publici s vinom od 4 eura i s vinom od 60 eura. Ne? I negdje ti tu moraš, ok, možeš ti tu plivat oko 20-30 pa izbaciš jedno tak malo skuplje, pa ovo, mislim, to ti je čisto ono da, za preseravanje da. i tak. Ali da vidiš, evo, gledajte kaj mogu i znam. Tako da tu treba negdje naći taj neki, taj neki balans. Nemam niš protiv takvih vina, samo da, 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 i to budemo jasni. Nemam niš protiv vina, takva vina trebaju na tržištu. Naravno, Absolutno je. da trebaju. Imaju svoje ali onda se opredijeliš, bura se to delom i... i i bok, ne? Da, Ali velim, da, ako se vratimo opet na plešivicu, skupo nam je, nama je skupa proizvodnja. Mi smo na, to moraju ljudi vidjeti, na kakvim smo mi tu nagibima, na terenima. Skupa nam je radna snaga, sve nam je skupo i ne možemo živjeti od vina i to je, ako hoćeš baš da ti nastavim priču sa portugiscem, uh -huh. jedan od razloga za koji je portugisac riknul je upravo to, jer on pozicionirao na tržištu od 4 eura i zdravo doviđenja. Ti da ne znam kaj, ok, neki krešak pokušava, ali ti da ne znam kaj napraviš od njega, to je portugizac i zdravo, to košta 5 eura maks, ne. Svi su ga navikli pet svježeg u i A ne, okej, okay, evo, mi smo mu našli lijek, ja ga nisam cijelog posijekal, ne, našli smo mu lijeka u rozeu, pinušt. Naravno, ne samo, malo je tu crnog pinova, malo je tu ovo, tri starsta je roze, novi, ne. Ovo, čisto da ne zatremu tu tradiciju, portugizac je školoval ljude, oženili ih je, kak da velim, pravo kuće na plešivice. Ne smijemo to, to ne smijemo zanemariti, ne, to je dio naše kulture, ali ne znam, evo, i masa novaca se u taj portugizac nesretni uložila i nikad to nije zaživjelo neke previše. Da se, da se u pinušće samo, 5, 5, ne znam, 20, 25% uložilo novaca za marketing, ono, da, ja ne znam gdje bi bil kraj. Krešo Ivančić je probalo ovoga, čak mi se je svidjela ideja, ali hmm. nažalost, uh, ne, ne, znam ja kako je završilo, meni su vina bilo super. Evo? Nema, okej, okay, niša ja ne velim. I je ne. ja ovaj ne, ništa ne velo. Da. A ono, le, znači, dajmo reći da da je plešivica kao regija stvarno ono podobna stvar za pogotovo za pinušice ali ova vina koja se spomenuo apsolutno. pinoš crni, šarne Najboljeceni pinut to isto kategorički mogu tvrditi. To isto, da, isto. Da, kategorički to tvrdim i to mogu stati na crtu argumentirano sa svakim. Da, a sad, da. Reci mi sad kak, znači svi su navikli da je taj turizam uglavnom tamo gdje je more i tako dalje, ali se vidi u zadnje vrijeme veliki priljev turista, mm -hmm. pogotovo Amerikanaca i ovih nekih koji nisu dio Europske mm -hmm. unije, da dolaze u Hrvatske vinarije, tamo cugaju, ono, degustiraju nešto čelobrcnu, uživaju u ovom predivnom kraju, i onda na da. kraju i kupuje vina. Ka ka Kakva je situacija kod tebe sa Dobro, te malo je to isto, znaš, trebalo je vrijeme da to sazrije, jer vinski turizam je sad naj... najbrže rastući vid turizma. I turizam koji je najskuplji. Najskuplji? Pa najskuplji za ono koji... a dobro, možda ne ono koji nudi, ali onaj koji... koji je vinski turist. Nije to jeftina priča, znaš. I... Krenulo je to sad i, i dosta dobro to funkcionira na plešivici. Uh -huh. Problem ti je opet, a mislim nije to problem, to je, to je u stvari čak i dobro. Da to sve mi sami radimo. Znači ja nemam tam zaposlene konobare, ja možda imam konobara kad imam puno ljudi koji samo potače vina i ja mu velim ovdje smo stali na rozeu, ovdje smo stali na Amber'u, ovdje smo Koji samo ide, a ja idem od stola do stola i pričam s ljudima. Ne? Uh -huh. Ali mislim i to je čovjek koji dođe na vinsku cestu I u vinariju on, on, je došao po experience. Da, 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 On nije došao po litru vina ili flašu vina, sjediti divice prirodi i je i to, i to mora biti ne... Ali on je došao po taj experience da se on upozna sa winemakerom vinarom i da ja pričam s njim i o vinu i o ratu u Ukrajini. Da, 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 Ne? Jel to... I fakat to tak funkcionira, mi pričamo pola-pola, pričamo o životnim temama, ali onda se vratimo opet na vino, pa povežemo to s vinom i tak. I čovjek koji je to, velim, koji je došao u vinariju, inače možeš kupiti u svakom dućanu, vele trgovini u vinoteci, kupi, naručiš si prek interneta vino i čitaš na piše. Ne? Ok, da. ali na taj način si onda stvori, stvoriš si novog novo kupca, mi to stvarno ne radi, ja se volim družiti s ljudima, volim s ljudima pričati o vinu, meni je to najljepši dio mog posla, praktički, ne? i onda kad vidiš tu reakciju ljudi, to možeš onda dobiti naš u real time-u, dobiš povratnu informaciju. Da, i to je u stvari najveća nagrada, ma mislim fučkeš lovu, fučkeš fučke nije, ono. Uh, to nekako dođe po inerciji, makar u vinarstvu ovaj... Uh, ak, ak si, kako ona ide fora? Milijarder hoće bit milionariš, napravi si vinariju. Je, stvarno je tako. Ali, o, ali taj neki feedback ljudi kad ti vidiš kako su ljudi oduševljeni tim okusima, kako su zadovoljni, evo to je ono koje te faka tera napred. Ovaj... Da. Ja, ja bi, ja, bi, ovdje iskoristio priliku, pošto sam ovoga, slučajno sam napisao tu ne, temu, baš, ali... Kad si žedan. <laughs> Evo li vidite ljudi da može vinar bi <laughs> Ali ali žedan sam na vino, ne na vodu. I da je ne tako. Da, dobro, dobro, okej. Okay. Uh, htio bi tu iskoristiti priliku, kad smo već kod tih uh, turista, ljudi koji dolaze do vinarije, uh, da smo mi napravili jedno rješenje uh, koje koje tebi olakšavao posao Nadaleko, mm, mm -hmm. A, jedan čisti banalni primjer, amerikanci kad dođu kod tebe, tih danas imaš koliko popodne mm. 14-15, sad zamislite, ti su amerikanci 99.99 99, 99, posto slučajeva došli s avionom I on ne može, recimo njema Killer Queen brutala, ne mm. zanima ga cijene, on bi uzeo 12 boca, mm -hmm. ne može, nema šanse. Šta može napraviti, ti si sad uzao od nas ovoga uređaj koji ima asortimanom tvoja vina on samo izabere klik na Amerika bam bam bam. Kad se vrati u Čikago sa godišnjeg odmora, vino ga čeka tamo. I to je mislim, top priča. Brutalna opcija. Ti si mm -hmm. toliko ima do sada, pretpostavljam, mm -hmm. puno propuštenih prilika za prodaju mm -hmm. upravo zbog tog zbog razloga doma. jer oni ne mogu to doforati nazad doma. Znaš kad mu rekao, čak i da mogu, mi smo ti na ruti koja oni uh, sliječu u Zagreb i zagreb mi je polazna točka ja sam možda među prvim lokacijama kam dolazi uh -huh. do dubrovnika imaju dva tjedna sad ti zabri da ti kupiš najde četiri boce i da ti to tegliš dva tjedna sa sobom da i možeš furat kužiš da. do dubrovnika ne Pizdarje. Da bi odnesao posle doma, ne? Pa kaj se ljubi, Pa kaj, no. jes tak da se da nisi normalan? Nisi normalan. A jebi ga, onda možeš, jedino ako odeš kod pere mogu konavle, zadnje dane tam si kupiš dve boce, jel sutra ideš na avion. Da, da, da. Ali dva tjedna ne boš furao, po, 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 po torbi četiri boce vina i gledali jel bo zakuhalo, jel bo izbilo čep, jel se bo i razbilo, jel neke. Tako, na, znači, svi, još ti logistički probleme, ne? Još plus logistički probleme, ok, još plus, uh, tad je i ovo, I ovo je to priča i to ja već, uh, ono, Um, već vas, koliko vas već gonim, mjesec dana da to, evo danas, pre, danas sam preuzel ovaj post, tako da, ne ne, odlično, pici Da, picikator, to je, to je super opcija i je. mislim da vrijedi i rješenje, ono zvuči poprilično jednostavno, a zapravo je, nije bilo lako to složiti, ali na kraju kad se to sve složi, kad ovako na jednostavno način to prezentiraš, mm -hmm. mislim da je to ljudima top. Naravno, Je, je proizvođačima vina gdje ljudi neminovno dolaze. Znači, ljudi mm -hmm. turisti žele Hrvatsku kao, kao vinsku zemlju, mm -hmm. naravno da želeš posjetiti vinarije. Ne on došao pet dana u Zagreb i bleo kipove. A normalno, pa ne. Malo, ne, ne malo kamenje i nemam pojma. Šivica, 40 minuta od, od Dobro, zagrebi. ja ti možda Ja ti nismo isti i ovi drugi turisti koji šeš to nijedem gledati trkve pet dana jebate, i i muzeje. <laughs> pa kaj nije tako. Ta slika, ta slika u Zagrebu mene je isto takva i u, u Beću. Pa je je, da, Jebem, je. mater, samo je malo drugčije. Ovdje je crno, ovdje je belo, ovdje je belo, ovdje, ovdje, ovdje crno. <laughs> Ali, mislim ja dobro, ja, sad, ja, ja sam takav. Ja kad dođem nekam ja volim jesti piti. Ja hoću gledati kako ti ljudi kaj oni jedu, kaj piju, kak se razgovaraju, tako i da. tu smo upravo, upravo je, takav vid turizma za takve ljude. Znači sve poslove koje smo dogovarali, smo dogovorili u restoranu, u baru... A ne, pa kaj... Pa ne, to je jednostavno tako, ne, ne možeš bez toga, ne možeš bez, bez toga. I to kad ti veriš, znači vi pričate o vinu, i o tamo nekom jebenom ratu, i, i, i to je to. Naravno, u ratu te priča, se priča nego što se popije dve, tri boce. Ne, dobro, ne, ne, ne. ne onda... Tak, idu, ne. Da, ne, da. Malo degražacija ovo. Normalno. I onda ono partizanima i... Da, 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 da. E, ono, da se malo vratimo na proizvodnju. Dobro. Znači, imaš, ti imaš svoj amber traminac, uglavnom imaš mm -hmm. tu liniju amber, amber vina. Šta to konkretno znači i na koji način se oni e, proizvode za razliku od klasičnih bijelih vina? Mm. Pa, nekakav šlagvorca sam je napravio na početku sa, sa Killer Queenom. Killer Queen je neki Frankenstein svega toga. Frankenstein. Da, nekako sklepano od, od više tehnologije, više ideja. Ali ono kad radimo, klasični Amber Selection je stvarno bez ikakve intervencija. Bitna je ta duga maceracija da ti je grožio ultra top. Šta znači maceracija? Maceracija ti je... Kad, ajmo reći konkretno, može se generalizirati pojam, ali je konkretno kad drobiš grožđe i uh, koštica, kožica, meso, bobice, sve stoji na tom stoku. Uh -huh. Znači, onda ti... se to macerira. Znači, ti si zdrobio, toga se napravio Makne sok. se petljka, petljka se makne. Naravno, kad ti zdrobiš grođe, sok izađe van. Ne? Naravno. Ne. Ali ti, ta koštica, kožica, meso, bobice ti ostane na tom uh, soku, na tom moštu i to se macerira. To se, onda, na primjer, evo, kak da ti mora se je macerati. Jel si u rakiju na moči lorah? Uh -huh. Znači, kruto, kru, kruto si na moću lutekući. Tako je i ovdje ostalo je to sve, taj trop je ostalo na, Ovaj na tom soku i da bi se izvukli uh, Sigurno ti je rekla baba nemam pojma ono nemoj sinko prati, uh, guliti jabuku jel seke dobro je u toj kori Jel tak naravno kada jabuka nije špricana ja. Isto ti je stvar s svakim drugim voćem tak i sa grožđem Znači najbolje ne najbolje ali Masu dobrih stvari je u koštici i kožici. A mi u pr brzoj, brzoj preradi mi stisnemo ovo maknemo ovo čisti sok jel Znači to je pogrešno Znači ti kad Kad zdrobiš grožđe, i koštica, kožica stoji na tom soku, tak. ti kažeš da stoji na tome šest mjeseci? Da, i od fermentira i stoji na... To je za killer cream? To je za sa... sve, ambere. sve ambere, od 5 pe... do 7 mjeseci. Ok. To je... Nakon toga šta ide dalje? To je ultra duga maceracija. To je, šta si ti dobio sa tom maceracijom? Znači, dobol... kaj smo dobili? Dobili, isčupali smo, znači, polifenole koji su, koji su prirodni antioksidansi, prirodni čuvari vina. Uh -huh. To nam je omogućilo da ne moramo intervenirati u vino. kužiš. Znači, uh, ajmo ovako idemo iz početka. Zadnije sam počeo proizvoditi ambere? Zato jer uh, je logično da je neko, mislim, i znamo to, da je neko proizvodilo vino prije 3, 4, 5 tisuća godina, jel tako? Tako Nije imao pojma o mikrobiologiji, nije imao pojma o kvasima, bakterijama. kad to smo uzbili u 18. stoljeću, ovi kuk Pasteur i ovi, jel tak, ekipa. Uh -huh. E, a onda se skužilo, on, ekipa ta prije 4, 5 hiljada let je skužila da ako grožđe stoji, odnosno sok, ako stoji na koštici koštici, da se neke događa tu i da to neke pomaže da to vino preživi duže. Jel tako? Tako. Znači ova tehnologija nama pomaže da ne moramo intervenirati. Ne moramo s klasicima, ne moramo s sumporima, s ničim, ne moramo, Vi danas, ti danas imaš u modernom vinarstvu imaš cijeli protokol proizvodnje vina i u kojem trenutku se kaj dodaje u vino. Uh -huh. Mislim, to je katastrofa. Uh -huh. A a velima neko, a pazite to to je 50 godina samo nas. Mi smo u 50 godina zaboravili cijelu povijest proizvodnje vina. Jel' tako? Moderno mm. vinarstvo je, Modern je 70-ih, nastalo 60-70. Kad su počele te industrije enološke sa svim i svačim. Da, da, svač. Pazni, mi u, pet, u 50 let mi smo zaboravili kako su ljudi proizvodili vino 5000 godina. Kužeš? I ti danas daš vino evo, tako malo sa većom bojom, malo mutno, nefiltrirano, znači što ono o, to, kaj to je. U stvari to je to. To je to, Pa, je, je, pa, je, je, je pa vino... samo kad smo mi naučeni jebi ga, mi smo naučeni da vino mora biti čisto, mora biti bistro, mora biti bledo. Svježe. Svježe, ono, voće, pršti, sve pršti, ok, pršti, nek pršti sve. Vino. sam, jedini uvjet je, i to tu, tu nemam, ovaj, kak da velim, tu nisam lab, labilan i to je da, da nema, vino mora biti zdravo, znači vino mora biti tehnički ispravno, Bez mana, bez bolesti, to je uvjet. Znaš danas ti se u te ambere svake trpa, on koji to je tako Bog dal, nije niš Bog, ok Dal je Bog, ne, ali To ne znači pod firmom uh, Prirodno je vino, da ti se možeš srpati tu bilo kaj ne A reci mi e, Kak bi onda usporedio Recimo danas je dosta popularno ta Organska vina kako bi usporedio Recimo tvoj amber Koji je Napravljen u stilu mm -hmm. kak se radili pre 3000 godina i dodano neke ono Malo. modernog znanja i mm -hmm. tehnologije, kako bi to usporedio sa tim organskim naranđastim vinima koji nerijetko e, imaju mirise i okose k'o da su neispravna vina. Kako to Pa ne, nema tu uspored, Ja sam se napio neke, mislim, ja sam kušal u životu masu uh, ocata. <laughs> o, ili octova, kak se e, od vina i, i taj ocat košta, i šlapi pa, pa kuš bolesno, jel' tako? E, ali to ti je sve pod firmom kao kak je Bog dal. Nema, nema toga. Um, jel' ti misliš da stvarno postoji vinari koji naprave tako ono neispravno vino i prodaju ga pod organsko amber narančasto vino? I stavio je takvu cijenu. Pa postoje. Pa reci boli te ovo jebe, šta. Pa, pa znači... postoje pa sigurno, pa, pa da sam ih probao masu bio. Probao sam ih masu i nisam bio uševljen kužiš I onda još znači, ona te, ona rečenica klasična i, i posjetila sam takvih sajmova miliona. I onda ona klasična rečenica ovo nije znači ono, ali gospod uh, Kak, kak mi, kak, kako su mi znali već? Mislim nisu, kaj, kaj su oni znali u beću, da se ja prvi vina, ne, ne došao tamo gost, ne, o, ti, na vino, jedan veli, ali gospod, ovaj, sad će probati malo neke drugo, nije ovo baš za svakoga, ne. Znači evo, te, kad to čujem, ono dobim, da, dobim da. mlade, jevo. Kao, kaj znači vino nije za svakoga, no. da, da. Možeš reći malo i drugčije, naravno da je drugčije, eto, je doma na degustacijama velim, ako niste naučeni na narančasta vina, to su je totalno jedni drugi okusi, mirisi, Kužiš, ali ne, ne, ne toleriramo, niš ne toleriramo. I dalje vino pa, pad, je vino evo, evo, 20. sam ja isto Nedranjskog neki Jednostavno neke se dogodilo, Doduše znam, ali ne, ono, malo je bilo tu ono nemara i ovo. Mislim, nemara, nije, nije, u tom smislu, ne, nek sam mislio da bude malo neke preživjelo dok mi boce ne dođu i tako. Mm. Okay. Ovaj, ali nema tu kompromisa, kao bude dobro, znaš pa bomo spustili 5 euro cijenu pa bude dobro, ne bude dobro. Da, da. Ne, to je tak ili nije nikak jebiga, ne. To je to. Mislim, mi otišlo je, Zabravili smo tu berbu od Rieslinga, Ambera, tako da Doduše imam sreće kad je to, ja kad sam počeo Amber ride 2016. to je sad 8 godina I svake godine radiš 4-5 Ambera 8 puta, to je 32 vina, jel tako, ajde samo jedno sam Uspio sjebati do sad, tako da <laughs> Dobar mi je skorije, jel tako, to je 3% je <laughs> Koje su glavne karakteristike e, Amber vina osim što su Onako na oko, malo drugačije u boji. Ma karakteristike su bolestne. To ja velim, znači tu... Neko veli gubi se sortnost, ja se ne slažem. Ne gubi se do kraja sortnost, možeš ti prepoznati tu maksimalnu sortu. A, pogotovo kod nekih, kod nekih sorata koje su malo ovak, a, inače prepoznatljivije. Tipa Traminas, tipa Rizlanj, tipa Sivipino. To, u stvari to je sve ono koje ja delam, tako da... da, da. <laughs> a, Kaj je bilo pitanje? Po čemu su drugčiji? Da, da. Na, a, to je jedan totalno novi svijet. Sommelier, znači sami ih jako vole. Uh -huh. Jer su jako... Um, uh, Bogatni su aromama, mirisima i to i... i jako su ljubljiva vina. Pudi uh -huh. vina. Znači jako, i ono, ti možeš... Za svako to vino naći milion dif, različitih... Um, glavnih namirnica koje imaju poveznicu s tim vinom. Uh -huh. um, tak nisu, znači nisu jednodimenzionalna. Uh, i to ono koje se meni sviđa. A pogotovo još plus ovo velantike nije intervenirano. I ti ako znaš, pogotovo, ja mislim, ja za svoje vino garantiram. I onda, onda vidim ja koje su to razlike. Jer ja se sjećam, nije to tak davno kad smo mi proizvodili klasična vina u butelji. Kaj, a iz istog vinograda kaj jedan lupam bez veze sivi pino da u klasičnoj varijanti ili kaj okay, znači ovdje mu uzmeš mu dušu mu izvadiš van ovdje. Mm. dušu mu izvadiš van da Sto ti zamisli da neki stoji na koštici koštici šest mjeseci znači to se raspadne to je sve znači ulja iz te koštice ko, iz, sve da ulja da, da, da. bolest i ima. kak da. da ima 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 Ovoga, vidio sam proizvode kao što je ulje od koštice grožđa i tako nešto. Probao sam i to neke, ali ne, se se zabavati. Ali to je bila fora, na primjer iz maceriranog grožđa šest mjeseci da stoji na tropno. ono, to macerira se i onda izodvojit koštice i napravi tu. Jebate, kako odvojiš te koštice? Ne, nisam, ne, tom, evo, to mi je bila najveća pizdarija, ono. Tu nisam mogao nikak to isfurati. To mora biti neka brutalna tehnologija. A da, neka, ono... znači, ono, nekak to je centrifugom, neka je ovo, Možeš ti odvojiti 5 kila, kaj je 5 kila koštice, to ti je na man 12% kužiš. Da. Tebi treba ono, od, od kile koštica, i to suhi koštica, dobiš ne znam pol deci ili deci ulja. ne, <laughs> da. sam dobro rekao. Brutalno. Tako nekako, je nekako, oko 10%, ja mislim da je. Da je mislim pol kila ili kila koštica je Znaš, 2 ka, kila koštica, stari moj? Pa koštica je niš, ona, ona no. nema u sebi ono, lagana je koper, da, da. to ti vreće celo. Da, celo vreće. Nije za čovječe. Tako da ono, a da zato ulja koštaju, koliko, koliko ti koštaju od grođe? Pa ne znam, moram ha, pogledati. A jebi, 150 so pa. eura je, ja mislim da je litra. Ma je kurac, pa ne. A hodi, pa evo, googlaj si, jebe, ti imaš mobitel tu. daj da ja, pa imam mobitel, ono. Ono kaj mene zanima još, a... Gle sad ovo. Znaš kaj me zanima? kad si, kad pre... Ne, ne znam, Dobro, znači. Kad si vinariju 2013. Znači, ozbiljnije ste se počeli baviti pinušcima i tako dalje, pretpostavljam da je ono sad to mm -hmm. već sve kretalo. Ali ono, koje su neke, ne znam kako bi nazvao, strategije koristio da bi se pozicionirao na tržište? Koji ti je bio glavni ford? Osim što si, naravno, uh, vinar koji ima kvalitetu. A nije to bilo nekakve posljedne strategije, stvarno to nisam, to sam samo, znaš kaj je teško ti je kad, kad tak krećeš, ovaj, dosta je dugo to trajalo, nekako pozicioniranje, tražnje distributera, ljudi koji uopće žele s tobom razgovarati, ono, mlad ti balav si, imaš 26 godina, uh -huh. sad tam neki čovjek od 55 godina, ti mu tam neke nudiš, pa on to tam neke proba, pa ti se uopće ne pojavi na sastancima. Pa ne, pa bilo je masu varijanti di sam ono rekao da je sve tri ono, litre benzina, to sve da polijem, jebate, zapalim, idem nekom se uhljebit u ministarstvo, naš ono, drkat po kompjuteru, igrat soliter i dobiti 1000 eura plaću. A kaj nije tak, ne? Znaš, jel ono, u tim, u tim početcima to je fakat bilo, bilo je to, dozgrdo, ono, znal si da imaš dobra vina, niko to neće probati, ono ideš na te sajmove tam, neko si te neke gledaju, ono, ok, imale stare to neku tradiciju, ali ja velim ti, mi smo to prebacili i deda, mi smo to prebacili iz neke druge proizvodnje u ovo, ne. Uždi, je to bilo meni, ono, katastrofa, ti je ono, pune lana, mlad, iz fakca, ono, nadobudan, sad cijeli svijet je tvoj, jebate, i onda te par puta te, znaš, ono, i te šamarčina, jebate, ono, si misliš, da je to sve skupa vužgi, jebate, idem nekam, zgubom život na, na trud da te neko prepoznane. Doduše duše nisam imala ja, sad neku strategiju, sad moram ovog zahaltat, moramo ovo, ne, nego jednostavno, ne znam, i dalje smo radili to najbolje kaj znamo, i fakat i jesmo, ono, i trudim se u svakoj, svaka moja boca vina je, ono, baš sa pažnjom odrađena i, pff, ne, ne znam, valjda, ono, prekrižiš se, ali ja, valjda bo to neko prepoznalo nekad, nekad, negde. Da, ne? i kad se se dogodio, koje godine ti se dogodio, dogodilo najvijedno? Jebate, nema mi niš pitao, pred koronu, kuljiš. Pred koronu? <laughs> Taman pred koronom... Ma ne, taman pred koronu ti krene, znaš ono kao neko sad to već se počne to neke vrti trajiti i onda ti ovi zatvore sve i mišci, si jebem ti mater sad opet se... Znaš ono, sve ispočetka, ono, do duše, ajde, nastavilo se posle. Evo, tak da... Da, ali trebalo mi je, trebalo mi je... Samo da izračunamo, znači ovo je bilo 2020, tebi je trebalo 7 godina opće da te neko prepozna, realno, pa da? malo ozbiljnije da bi sad... 19. Ov... ajmo reći, znači ja, 19. smo odradili, 18. 19. smo već počeli ono to se skupa vrti da, da to ima smisla. Ne? Pa da, ali da bi daš sad od toga ovoga, naravno mi smo je, također tvoji... se, Šest godina sad. Kužiš, samo toga. Bolesno, pa ti velim jebate. A ja... od, kad, od kad, su dede i tata radili vina? Pa kaj... Od ja, od 19... Samo od toga su živjeli uvijek. Ja. Pa to ti kažem. Ali, okej, okay, velim ti, totalno smo prebacili tržište, velim Nema veze, ali postoji neka tradicija, znači, okay. ljudi su živjeli od toga, bili su zadovoljni, vjerojatno se malo nije mi trebalo previše, toliko, tek toliko da se ima. Ma ja ti, ver, veruj ti meni, starimo i tam 16-17 da me je neko krenulo na opačke 5 kuna od mene ne ispadne. Pa ne, ozbiljno, ti se zabavaš. <laughs> treba, treba pobrat, treba ići u berbu i jebati, te mi je pun, pun podrum ovaj, svega, ono, kuješ I onda si razmišljaš, jel da ideš ku ne ideš, kada da ideš to ono, kada troku. Znači, ono, bondaš se s ljudima, ideš po tim sajmovima, plaćaš te sajmove, puste hiljade eura i jebate. Znači, ono, probaju to svi, ha, super, kao, dobro, znaš, ali te niko ne svača ozbiljno, ili si ti sad tu nekakav dečet od 26, 7, 8 godina, šest ja nemam pojma, niko te ne jebe, postoji. da. Kužiš. Dobro, ok, sad nekima se veoma to i malo osvećuje, mislim osvećuje s te strane, ne ja, ali s te strane da me nisu, nisu me onda htjeli, znaš kad sam se ja nudio kao udavača, jebi ga znaš sad, sad već malo, sad, zovu, ja. sad već malo teram, znaš. Sad već zovu, da. Da, ali to je ovaj, Ne da sam ja sad osvetoljubev, ali s jedne strane to je to i, to je nekakvi spravno, imao si priliku, znaš nisi ju prepoznal možda na vreme. Da, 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 Ok, ali veoma. Malo je sazrelo, ali kompletna, je, kompletna je scena valjda sazrelo, nije to samo za mene tako. Znači ono, i ti, i, i, i uh, potrošači i, i, sve skupa, znači trebalo je proći vrijeme. Sad je vinska kultura na nekoj razini, makar je to još ja, svjetlosnu godinu daleko od svega normalno kako bi trebalo biti. Da. Ali zamisli prije 10-15 godina i Ljudi nisu htjeli pit vino iz boce, a kam pa bi, ono, iz butelja. Pa ne samo to, nego još uvijek, bez obzira na mm. to što mi mislimo da je nama vinska kultura narasla, je možda za 0, je, ali 0, nije 0 ,29 po... <mim> posto ali je problem u tome što još mm. uvijek ljudi, ne znam iz kojeg razloga, imaju te neke potrebe da se piju uglavnom mainstream vina, koja su 10 plus eura u nabavi, znači u lokalu da. su oko 30 eura, mm. E, vina su, naravno, ispravna, mm -hmm. ali za 30 eura šta bi mogao popit, mm -hmm. a nije baš toliko poznato, yes. mislim da bi žuvanica bila duplo veća. Pogotovo, ako ti ljudi di jedeš sugeriraju nešto da spariš s tom hranom, a ti jedno sve, sve jedno tupiš svoje, samo zato da bi ti neku fotku bacio ili nešto, to mi je, to mi je katastrofa. No je, to je bolestno. Da ljudi ne žele neke proširivati vidike ili da cijeli život piješ mm -hmm. isto, to mi je baš debilana teška a mislim da ljudi nisu svjesni koliko zapravo mogu otkrit mm. sa tom nekom znatiželjom e, i tak znači nisam ja tebe e, pozvao u da mi sad ono jakola ti ja možemo čakulat svaki dan pet sati, ali mene zanima neke stvari ja sam sad naučio ono upravo mm -hmm. puno više nego što sam znao mm -hmm. i to je poanta zato što sam rato znao i zanimaju me takve stvari ono kaj me još zanima ako se dobro sjeća si mi rekao da se bio u šampanji Uh -huh. uh, u, u uh -huh. Francuskoj. Uh, šta možeš izdvojiti, ono, recimo, kad usporediš Hrvatsku, to jest, ajmo reći, svoj kraj uh -huh. i šampanju, koje su neke, ono, glavne razlike i zašto su oni toliko napredniji ili bolji ili prepoznatiji od nas? Znaš <coughs> kad ti mu rekao, mi sa šampanjom u stvari ne nekakvu preveliku poveznicu, osim kad radimo vina istom metodom. Uh -huh. To je uh -huh. jedna stvar. I ova onda usporedba, znači ono Hrvatska, plešivica, Hrvatska šampanja, bla bla bla, to opće ne bi trebalo tako govorit. Ali dobro kad te uspoređuju, znači ono, akte ak te već moraju uspoređivati, daj, daj me onda uspoređu se naj, najboljim ono, da. i najveći. Uh, njihova komparativna, pre, ok, oni jesu gore di jesu, ok, imaju oni problema s tim razevima, ovo ono i tučama i to, to mi na plešivici nemamo, Uh, imamo, imamo sličnu strukturu zemlje, znači puno je karbonatnog tla i tu nam pomaže ta svježina, kiselina, mineralnost, tu imamo u poveznicu. Ali ako idemo u podrum, uh, ako idemo u podrum, gle neko to dela 250 godina. Mi to delamo 10-15 jednog. Znači, on ne znam, Tomac je počeo prije 30. Mm. Smešno opet je. Da. Znači, onda ti sad usporediš, ok, sve to što ima, mi smo na razini, ono, velim ti opet da ja sad iščupam iz plošivice 15 vina ili 10 koji mogu se pošorati sa 60 eura šampanjcima bez problema. I pitanje je ko bi pobedao. Da. Ali ti je stvar u tome da ti kad vodiš nekakve dnevnike kod 250 godina, znači, nema situacije koja se tebi u 250 godina nije ponovila 15 puta. A kod nas se možda još nije jedan put dogodila. Znači, znači oni, oni, vode generacijama. Pa ne, on, ti možeš konzultirati, jebate, tebi se neke dogodilo, ti možeš konzultirati, ti imaš 15 primjera sličnih kroz 250 godina da se neke dogodilo. Bilo kaj, ne znam, u podrumu, u Vinogradu, neke, di ti već možeš kroz empiriju ili kroz neke kaj je negdje neko zapisal, znat kako odreagirati, ne? Uh -huh. Kužiš. A da, ti ovdje ne znaš, misli, ob, misliš možda ni s nis problema, nismo ni sustrali nekakvim, nemam pojma. Da, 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 da. Znači, kod njih nema nepoznanice, zato kje se to radi generacijama. Naravno, veliko su područje. Ono koji bi ja volio raditi mult, ono je brutalne multivintiče, znači ostavljati nekakve baze tam po 10 godina, 5 godina u ovo, pa onda to konzultirati pa to miješati u neke ekstra penušte. Tak, imam ja nekakvih svojih ideja, ali jebi ga bure, za to mi treba ono 1000 kvadrata podruma, za to mi treba sad ne znam, dva put moram na lotu dobiti vjerovatno, kuš, ali... Ali to je naša bolest, naša bolest je to bi mi sad to sve u 15 godina, ne ide to tako. Znači ono, mi sad kaj smo napravili, to delaju vani dve generacije. Mi da. smo to napravili u 15 leta. Da, da, da. Znači ono, pa ne vremamo, ni mi, sad jebe ga poginut svi. Kužiš me. Tako da, samo kaj, ok, ajde, taj socijalizam i ta... Takvo vinarenje nas je puno unazadilo, sad bi mi to vatali, sad bi mi to vatali, nemeš ti to uvatiti, jebate, tebi treba sad proći 50 godina, znaš, ako oni voze sad brzinom 50, mi vozimo 80, nemam pojma koliko moramo kilometri proći, svi zajedno da se negdje tamo u nekoj točki gore lovimo. da. A pogotovo da ne govorimo tu o amerikanizaciji di, di ka je sve došlo ovdje na, na, ovaj dio Europe, gdje di se ljudi tamo love, lome sa šampanjcima i to je ono standard u klubu. Kužiš. Znači imaš vodku, imaš šampanjac i to je to. To je to. Kužiš i to je jednostavno, Mislim da se to neće još jako, jako, jako dugo dogoditi. Pa da, ti, A ti... i nemamo mi baš takve količine da bi se tak. Pa ne petali. moramo ni imati, nama to mora, mislim, mislim, ne moramo... Ne moramo se ni truditi biti ultra veliki. Nama mora čak i komparativna prednost i a, možemo se i kurčiti s tim da smo mali. Mm. Kužiš? Da, da, da. Mi se možemo presaravati tim, ja sam ultra mali, ja sam grover, je... Hoću bo teka, moju bocu, hoću moju bocu. Stanimo, evo ti Znaš, ali... Gle, sorry, znači možeš dobiti šest jebate, ne možeš dobiti dvanest. Mm. Ok, znači to sad neke utopije, to ono kako bi mi sad hteli. Meni je to uvijek bil seks, znaš, ono, još dok sam studirao, reći, kao bi imao četiri banke, pa kad bi imao tu vina, pa kao to super sve posloženo, znaš. Kad mi neko veli oči u sami zbog, ha, buras, ne, ono, dvanest jebate, ne <laughs> Znaš, ali to je ono, to je, to je više nekakva tvoje ono, da. Ali dobro, znaš, Postoji ti postoje ti dvije vrste vinara, ono kad si ultra velik onda lažeš da lažeš ljudima da je proizvodiš manje, uh -huh. A kad si skroz mali onda lažeš da proizvodiš više, znaš da... da. Da, da. I onda ti je to to istina je uvijek negdje na sredini. A recimo, mi vi ste gore kao ekipa, ono proizvođači, to je super Je, jesmo, jesmo i nemamo nikakvih ono. Uh, tak, imamo, znamo se, sastajati ne tak često, ja bih htela da to češće, pa kušamo jedan drugome je vina, naš ono. I veli se tu, nema, kaj, nema, nema tu tapšanja lažnog po ramenu, nego se veli. Veli se kaj koga ide. Veli nas pet šest se stvarno ono, ok smo si. Puno se ljudi između njih i pokumilo i tak, ne vjerova, to je, to je super. dobra ekipa. I nema, ne, nema tu antagonizma, nema, nema nekakve konkurencije. Nema ničega, mislim da je to dobro, znaš, da. ali... Stvar je kaj svi moramo stvarno raditi na tome, jer meni nije u cilju da ti da ti proizvodiš loš, ako sus. Da, da, da. Jel bi došao nekakav novi potrošač, uzal bi bo tvoju bocu ili moju koja je loša i rekao bi da jebate plošivica, znaš, ne da više godi. Da, da. A ja to da to. Treba se stvoriti band kraja. A, I da taj potrošač koji dođe kod tebe u brzu ili ne znam, bilo di na policu ne ide, gle, meni se pije dobar pinuš, meni pije se dobro vino, o, uopće te baš, baš te boli kurac kaj piše na etiketi čije, čije vino. Da, da, Jel ti znaš da tebi to kaj piše Blišivica na etikete garantira kvalitetu? Bravo. E. A kad, Bra, to, e, kad to čast, a jebi ali to, znaš, to, to ne ide sutra. To, na tome to treba djelati. Tu su istorijani jaki. Ha? Jesi. oni su drugi, znači ono, sad dobro, a, možda dečki gledaju ovo, i budu gledali, ali... Znaš, on, možda nisam u pravu, ali mi smo drukčiji. znaš, mi, mi se zajebavamo, mi se družimo i to, a kad je ozbiljan posao, onda smo malo, ono, uh, malo je brenza, a oni su drugi, oni ne moraju jedan drugog vidjeti na oči, ali kad je posao, onda su skupa, Da. Ok, veli, mi smo puno manji, puno smo ovo i mi to možemo, nemamo problema sa zalihama, sa proizvodnjom i ničim i onda je to ovaj. Znači, uvijek je nekako relativno blagostanje, uvijek koliko je dobro, toliko i nije dobro, tako da. Dobro. Znaš. <laughs> e, domać, hvala ti na gostovanju u Tipsi podcastu. kad je već prošlo ure? No, Prošlo i viš, je više. I viš, je... Ovoga, mislim da smo obradili sve ove goruće da. i dobre teme. Sjajno si objasnio kako se šta radi. I... Killer Queen je brutalica I... teška. E, Imao par restorana naših koje, koje, koje vozimo. No. A i možete kod Dominika doći malo u posjetu. vidjet ćete svašta i probat ćete Killer Queen. Kupite koju bocu. I to no. je to. E, like, share, subscribe. Vama ništa, nama uspomena za cijeli život. <laughs> Vidimo se. Hvala što pratite živeli. Bog. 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 Voləs kakovina. Jedna vina, a? Baš je.